Nema. Pojavila se prije neki dan informacija da ste majici izgradili veliku kuću, odnosno dogradili ili kako već, u Poganoj Mlaki, vi i brat. To je Pogana Mlaka, rodno mjesto moje mame, da, a oca Cerov Dolac. Da, da. Da. To vi i brat ste sudjelovali? Ne, nego brat. Samo brat? Brat. Koji živi 38 godina u Njemačkoj zajedno sa suprugom, a ja ću, ako mi Bog da zdravlja, tamo gdje se ja rodio Cerovu Dolcu, obnoviti kamenu kuću. Gdje se rodio djed, otac i ja. Treba mi vremena malo, nemam vremena. Imate li vi, poput premijera Sanadera, vrijednu kolekciju satova? To je kako ste me sad opet našli. Pa ja sam kolekcionar. Moje ure nemaju neku vrijednost posebnu, osim memoriju, uspomenu i obiteljsko nasljeđe. Da, bilo je govora da imam nešto milijon kuna da vrijede ili ne znam koliko. A nije, pojavila se informacija da imate satove koji su vrijedni oko 30.000 eura. Da, ne, milijon kuna. Kad sam bio u Stuttgartu, bilo je pisalo i milijon kuna. Da. Od ti koji to pišu, nek mi donesu 50.000 kuna, ja ću im sve dati svoje satove. Dakle, nema nikakvih Rolexa, Daytona ili... Rekao sam, 50.000 kuna, ja ću im svoju kolekciju dati. Imam 17 športskih ura. Danas sam sa Garminom bio na Stemenu. Samo što neko HKU mjeri puls, brzinu, visinu, sve. Znate kako je... Imate ga ovdje sad? Ne, nemam. Kako sad imate? Možete... A kako se interesira? Mene, da. A vi? Ja imam Casio. Casio. Ja Doxu. Ovo mi je uspomena s krizme. A ovo je moja od dede. Dobro, onda se nećemo mijenjati. Možemo ako hoćete. Hoćete da se mijenjamo? Evo, hoću. Evo. Ovo, s krizme i dedina uspomena. Evo. Evo. Konačno da nešto zamijenim. A bolje ste prošli. Evo. Ja, niste, vi ste bolje prošli jer imam 17 športski. A, znači tako. Da. Dobro. Ali dobro, ako ste vi u pitanju, malo sam izgubio, ali nema veze. Sve što izgubijete ovdje dobit ćete kod građana Zagreba. Ne, ja ulažem u ljude cijeli život. Pa to. I ovo je isto kvalitetna investicija. Dajte to. Pospremite pa da možemo dalje. Evo, kako ne mogu da sa ovi nastaviti. Evo, još 15 minuta. Paše mi je zbojio djelo. Evo, odlično. Prekrasno. A ja imam ovdje na stolu da znam kada završim. Zašto Duška Ljuštinu volite kao konja? Zato što je moj prijatelj. Sve najbolje o Dušku. I više od toga. Možemo li se podsjetiti ovdje u emisiji, kad mi je Duško Ljuština bio gost, vi ste onako lirski intonirano rekli par riječi o njemu. Možemo li se podsjetiti na to? Sjećate se? Pa ima dobru memoriju. E, pa, da, ali sigurno je na tragu ovog što sam rekao. Ne, pa nije nikakva konstrukcija. Pa nije nikakva konstrukcija. Ne, nego na tragu je ovoga da smo mi prijatelji. Tako je. I ovaj tekst je, onaj koji ste o njemu pročitali, dosta lirski intoniran. I zašto ne bismo liriku podržavali? Apsolutno. Na HTV-u 2,5 minute. Pa sve je lirika do sada bila. Apsolutno. Pa sve je lirika. 2,5 minute lirike i dalje u interpretaciji zagrebačkog gradonačelnika, a o Dušku Ljuštini. Duško Dule Ljuština, moj prijatelj i poznanik. Poznato je da pažljivo biram jedne i druge. Ali je Ljuština drugim zajedničkim boračkim stažom osigurao ne samo to, već i privilegiju da budem njegov prijatelj. Ponosan sam što i Duško misli slično, jer prijateljstvo počiva na međusobnom provjeravanju i povjeravanju i davanju dijela sebe zajedničkom radu i razumijevanju. Međutim, Ljuština je svojevrsna gradska institucija. Istrajavajući na vrućem stolcu legendarnog Fadila Hadžića i prijateljski i sigurnom Ručetinom, vodeći svoju ekipu umjetnika Kerempuha, svojem vizualno dominantnom i ljudskom liku dodao je umjetničko i radno djelo koje ga je održalo u svim često besmislenim kadrovskim olujama. Nema zadataka koje ne može izvršiti. Ne i nemoguće, izgovara rijetko, isto tako poput mene. U Duška je sve veliko i potencijalno povijesno, njegov čuveni cigar špic. Umjesto cigarete je veličina prostora koju zauzima u svojom pojavom i gestama, ideje velike gradske svečanosti koje organizira. Simbolički primjer te veličine je i njegovo tiho osvajanje Brijuna kao ljetne destinacije, njegovih kazalištaraca gdje velikim gestama spaja ugodno s korisnim. Ali najveće mu je srce, veliko ko Kanta ili Velebit, pod kojim se rodio, kako običavam reći. Nema velikih mana, osim što povremeno skrene, ne slijedi uvijek takozvanu crvenu nit.
ali su korekcije njegove putanje prijateljske i jednostavne. Najviše ga volim kad pogriješi, pa prijateljsku grmljavinu kritike prima kao da se odbija u njegovom teatru. To jest, jedva vidljivim osmijehom samo cigaršpic postane malo nemirniji i u češćoj upotrebi. To je moj prijatelj Duško Ljuština. Sve najljepše zbilja o Ljuštini. Pa rekao sam da je moj prijatelj, pa i završio sam. Dobro, je li onda ono gaf sa onim hranjenjem? Bio je li to isto? Koji gaf? Pa pitam, je li? Ne, nikakav gaf nije bio. Kad se slavio srpski Božić, pa se jelo... To je bilo na pravoslavni Badnjak. Na Badnjak. Pa se jelo koljivo. Dakle, tu ste ispravno postupili. Sedmi put zaredom sam bio, za razliku od nekih koji su bili tamo prvi put i koji da uđu u crkvu, srušila bi se crkva. Mm-hmm. Bio sam sedmi put kod mojih prijatelja i ostali smo zadnji, jer je bila gužva za koljivo. A ja obično kad se dijeli, ostajem na kraju, zajedno sa mojim prijateljem i profesorom Tatalovićem, savjetnikom predsjednika. I da je profesor Tatalović rekao, gradonačelniče, ja bom večeras to jeo, imaš prednost, jer je ostala jedna žlica i mi zadnji. Onda sam ja, kao veliki altruist, u maniri prijatelja Duška, njega ponudio i sebe. I onda su oni odnijeli to koljivo tamo gdje je trebalo biti. Nas trojica smo ostali zadnji. I to je to. Jeste li ga malo u neku neugodnu situaciju, Duška? Ne da Bog. Zašto? U tom trenutku. Im su ostali zadnji. Pa ne. Pa vi se pozivate na onaj kao zagrebački šlif i bonton i odgoj, koji vjerojatno u takvim situacijama ne bi naložio takvo ponašanje da se jede žlicom kojem je neko prije jeo. Samo zbog toga, ako ništa drugo. Mi smo prijatelji. Pa, dobro. Evo, a to je to. Neki ne razumiju prijateljstvo. Dobro, ali kažu da se u određenim situacijama, na određenim mjestima treba ponašati kako nalaže protokol takve situacije tog mjesta. Ja mislim da se ponašao sasvim pristojno. Znači, nema ništa primitivno, kako su neki rekli. Ne. Dobro. Kako to da tako kažem, Ivica Račan zna kako se jede žito, a Milan Bandić ne? Ja sam rekao da nema ništa ovdje nepristojno. Ne, govorim sad o pristojnosti, o nepristojnosti, nego o znanju kako se... Mislim da znamo obojica. Znate obojica, dobro.